proteklih nekoliko dana Zagreb se iznova potvrdio kao nepokoreni grad. Ponovno je našao snage da kaže ne fašističkim idejama i njihovim nositeljima. Rekli smo ne ksenofobiji i rasnim teorijama. Rekli smo ne političkom programu koje bi društvo uredilo po kriteriju prebrajanja krvnih zrnaca ili seksualne orijentacije. Ovdje se nalazimo jer vjerujemo u mogućnost društva koje neće počivati na teorijama rase gospodara i rase podanika. Društvo u kojemu sloboda jednih neće biti plaćena neslobodom drugih. No pritom ne smijemo zanijekati da je činjenica da smo tu borbu uopće bili prisiljeni voditi duboko zabrinjavajuća. Postojanje organiziranih političkih snaga koje svoju legitimaciju crpe iz širenja rasne i nacionalne mržnje sve nas obvezuje na djelovanje. Moja mila zastava, mila Hrvatska naša, domovino mila, svi u nas Hrvata. Domoljub. A vi znate? Zna gospođa jako dobro. Zna jako dobro. Gospođo, vi ste bili u podrumu dok smo mi ratovali. Zastavu, ne, u redu će, ne u pravo. Bolje su krivoci nosi drugu zastavu. Hajde sad. Hajde pozdravite ljude.